Cijenjeni gledatelji, ljubitelji sporta, srdačan pozdrav iz studija Vinkovačke televizije. Na početku smo niskog starta. Ja sam Damir Begović, vaš domaćin i ovoga ponedjeljka. I odmah na početku, evo što smo vam pripremili za večeras. Nebesko-plavi privode kraju pripreme za početak proljetnog nastavka prvenstva. Sljedećeg vikenda počinje sezona lova na Šibenik. Sibalja će ga otvoriti utakmicom protiv Rudeša. Gost niskog starta Miroslav Bojko, trener Vinkovačkog nogometnog drugoligaša prvoligaških ambicija. Izuzetno neuspješan vikend za sobom ostavili sportski kolektivi Vukovarsko-srijemske županije, poraženi svi koji su istrčali na borilište, rukometaši Spačve i Županje, odbojkaši Borovo Vukovara, odbojkašice Vukovara i Vinkovaca. Poraz odbojkašica Vinkovaca bio fatalan za njihov prvoligaški status. Nakon puna dva desetljeća ženski odbojkaški klub Zbosuta napušta elitni rang natjecanja. Više o tome u razgovoru sa Stipom Tomićem, sportskim direktorom kluba, gostom našeg studija. Nogometaši Cibalije s pripremama za proljetni nastavak prvenstva započeli su još tamo 12. siječnja. Danas su ušli u posljednji pripremni tjedan. U subotu ih očekuje domaća utakmica protiv Rudeša. U preostalih nekoliko dana slijedi glancanje forme. A u studiju pozdravljamo Miroslava Bojka, trenera Vinkovačkog drugoligaša, prvoligaških ambicija, kako volimo reći. Miroslave, dobro večer, dobrodošli u Niski start. Dobro večer vama i gledatelji. Za početak jasno i glasno pitanje, je li Cibalija spremna za proljetni uzlet? Pa ja sa današnjim danom skoro sa 100% sigurnošću mogu ustvrditi da smo potpuno spremni, iako je uvijek rezultat pokazati da li je nešto uspješno ili neuspješno. Ja se nadam da će rezultati pokazati da su pripreme bile uspješne. 7 tjedana je trajao ovaj pripremni ciklus, 7 uključujući i ovaj 7. Nije baš sve išlo onako kako ste zamislili, onako kako ste isplanirali? Pa je, mi smo imamo klimatske uvjete kakve imamo i oni su bili jedan lagani u nekim trenucima remeteći faktor. Ono što smo mi mogli utjecati, znači ja kao trener stožer i igrači smo ispunili skoro sa 100% ono što smo planirali. Malo nas je poremetio neodlazak na pripreme i u klimatski uvjeti u zadnjih 10 dana. Znači termin odlaska na pripreme je bio temperan tako da do tog trenutka odradimo 90% kondicijskog dijela ono što smo trebali odraditi kući, da tamo odigramo 4-5 kvalitetnih utakmica. Nismo otišli ovdje kući, nismo mogli naći protivnika te kvalitete, tako da je to jedan lagani remeteći faktor. Mm-hmm. Možda i ne baš tako lagani, ali o tom potom. Cibalija Hercegovinu nije vidjela u tih 10 dana. Naime, bili ste na turniru u Gabeli dvodnevnom, ali trebali ste biti tamo 10 dana. Međutim, klub naprosto nije imao tih 130.000 kuna koliko je bilo potrebno izdvojiti za taj luksuz. Ne. Evo, pa je, ispada pa tako. Svi znamo u kakvoj smo situaciji, i klub i naša županija i grad. Ako je odlazak na te pripreme podrazumijevao neke teže posljedice po klub, bilo je manje više očekivano da ne idemo. Iako, možemo reći, sa sportskog aspekta gledano, nedostajaće te 3-4 baš kvalitetne utakmice. Da, i sa sportskog aspekta gledano, normalno da će nedostajati i utakmice i tereni, trenzi koji se rade na detaljima i tako. Ovdje smo imali lošije uvjete klimatske, ali gledajte, to je nešto što smo probali iskompenzirati, da li smo uspjeli, vidjet ćemo. Ukupno ste odigrali 10 utakmica, sutra vas očekuje još u Otoku 11, gdje će igrati kombinirana momčad. Od tih 10, međutim, samo 2 utakmice onakve kakve ste priželjkivali, protiv Osijeka i protiv Zrinskog. Pa ja sam u planiranju i programiranju tih priprema planirao 5-6 utakmica sa proligaškim klubovima, jer ako hoćemo podignuti sposobnosti igrača na proligaški nivo, dio se može raditi kroz trening, ali dio jednostavno trebaju protivnici koji igrače nateraju na taj nivo kvalitete igre, na taj nivo intenziteta. Kroz te 2 utakmice smo vidjeli da smo al pari takvim protivnicima, s tim da bi takve utakmice dobivali, treba nam više utakmice tog nivoa. Konkretno, protiv Osijeka ste igrali prvu utakmicu, vašu prvu utakmicu, izgubili ste 0-1 u Gradskom vrtu. Protiv Zrinskog iz Mostara ste igrali u polufinalu Gabele, izgubili 2-1, očito malo nedostaje. Da, obe te utakmice smo u nekim dijelovima utakmice bili bolji protivnik. U Osijeku prvo polovremenu smo bili bolji, u Zrinskom zadnjih pola sata smo imali 400-500% šansi za izjednačenje. E sad gledajte, to su ti detalji koje jednostavno se rješavaju kroz kontinuitet utakmica te razine. Iako ste izgubili iz tih utakmica, ste ipak iscrpili određenu količinu optimizma za ovo što vas čeka.
Pa je, igrači su pokazali da su al pari u globalu proligaški momčadima. Momčad Zrinjskog se u ovom trenutku bori za naslov prvaka BiH. Osijek je naš proligaš, znači naša ekipa je pokazala da smo al pari i da nam sad treba, ovo što već dva puta spomenuo, znači u ovom trenutku smo bili zadovoljni da smo al pari. To je jedan dio, je to u pristupu glavama igrača, respekt prema protivnicima. Da bi igrači bili dobili samouvjerenost da takve utakmice mogu i dobivati, kvalitetu već imamo, jednim dijelom se nam još samo treba određen broj takvih utakmica. Ovih 8 utakmica koje ste odigrali bile su uglavnom one utakmice protiv loših, kvalitativno loših suparnika. Je, to je činjenica da smo. Znači 8-0 protiv županijskog prvoligaša. Možete li uopće kao trener izvući išta iz takve utakmice? U pripremama nam treba i određen broj takvih utakmica. Ja sam dogovorio puno utakmica za pripreme. Stavim da moram reći da nisu i igrači igrali sve te utakmice, isti igrači. Znači, dogovorili smo toliki broj utakmica iz razloga da svi igrači dobiju dovoljnu minutažu da uđu u top formu u prvenstvo. Otprilike između 5 do 7 utakmica igrao svaki igrač. Tako da je. A kroz takve protivnike, pošto nemamo kompenzaciju kvalitete protivnika, onda smo to probali iskompenzirati sa našim zahtjevima prema našoj ekipi, što u velikoj većini utakmica su igrači odradili. Generalka je bila prošle subote u Novim Jankovcima, tu je nedostajala možda prava atmosfera koja će vas očekivati sad u subotu. Dobili ste trećeligaša Višnjevca 2-1, niste bili do kraja zadovoljni, ali niste ni zabrinuti, tako sami kažete. Da, nisam zadovoljan iz razloga što je ta utakmica pokazala da su igrači pomalo zasićeni već i priprema i protivnicima, atmosfera. Moram prvo zahvaliti nogometnom klubu Novi Jankovci što nam je izašao u susret. Ustupio nam teren kad je naš bio potpuno neupotrebljiv, ali cijela ta atmosfera generalke nije isto igrat u Vinkovcima protiv Orašja ili Čelika i Zenica koje smo možda planirali ili u Jankovcima sa Višnjecem. Ali i u takvoj jednoj utakmici vidjelo se da igrači nisu potpuno unutra, da sve probleme koje nam napravio Višnjevac većinom smo stvorili sami sebi, ali smo svejedno stvorili 600-700% šansi, zabili 2 gola, dobili gol u zadnjoj minuti. Mm-hmm. Ali u globalu to nije nivo ovih drugih utakmica, to nije nivo koji mi očekujemo. Idemo samo kratko se osvrnuti na prijelazni rok. Stigli su Dabro, Grgić, vratar Gujić, Kelez i Korejac Hun, iako je on iz jedne posebne priče. Otišli su Sikira i Pehar, zapravo igrači koji nisu imali neku specifičnu težinu u slačionici. Da, otišao su Sikira, Pehar, Jazvić. I Jazvić na posudbu. Na posudbu i Petrović, Matija. Tako je. Ovi igrači koji su dovedeni su u skladu sa našim padežnim mogućnostima. Znači, Dabro je potpuno besplatno na posudbi iz Fiorentine. Grgić i Keles su uklopili ono što mi možemo platiti. Korejac, Hun je neka druga priča. Za sada su pokazali ova trojica da smo proširili kadar kvalitetnih igrača, s tim da je Dabro prvi strelac priprema sa 6 postignutih golova. Imat ćemo nešto širi kadar, ali još nijedan nije pokazao da se ne zna ekstremno pojačanje. Dobro, ali i širina kadra treba u lovu na Šibenik. Šibenik je na 6 bodova, 5, odnosno 6 zbog boljeg međusobnog omjera. Šibenik koji se pojačao, ali s Pahićem, Plazonićem, doveli su Kolinsa, doduše otišli su neki bitni igrači, Španja, Marina. Došli su 2 bitna igrača, ali su doveli zadnji dan prazan roka 5 igrača, ali s Pahić, Plaziba su igrači proligaškog iskustva, ali s Pahić je bio u Dinamo i u Rijeci. Kolins je igrač Rijeke. To pokazuje Šibenikove ozbiljne namjere ulaska iz u prvu ligu i pokušaju da sačuvaju prednost ispred nas. Iako kroz medije pokušavaju plasirati drugu priču. Šibenik ima javnu priču prema javnosti da imaju veliki problema, sigurno da imaju, ali isto tako imamo i mi. Ali ovo sad zadnje pokazuje, znači koliko je izašlo u tisku i u medijima, 5 igrača zadnji dan praznog roka, to nije lagano riješiti. Tamo navodno im je grad završio poboljšanje uvjete za rad, dovršena umjetna trava, isplaćeni svi zaostaci. Sigurno da ta priča koju oni plasiraju prema van nije realna i da će Šibenik napraviti sve da zadrži ovu prednost. Rado biste se mijenjali s njima za okolnosti? Ja bih volio biti na njihovom mjestu pa da neko drugi bude favorit. Uh-huh. Po njihovom, kako oni to plasiraju. Dobro, krećete protiv Rudeša, strahovito važna utakmica, svaki početak prvenstva je izuzetno važan i zna odrediti daljnji tijek događaja. Sjetimo se samo Šibenika i prvog kola ovdje.
Vi ste izgubili, bili u problemu cijelu jesen, a oni su krenuli pobjednički i niko ih nije zaustavio 10 kola. Njih je prva utakmica u Vinkovcima podigla u visine koje su uspjeli držati 11, malo i nestvarno 11 kola. Nadam se da ćemo mi pokazati ovo sve što smo radili ova dva mjeseca i kroz rezultat protiv Rudeša pokazati da će nas ta utakmica isto tako dati jedan početni zalet i zanos i da ćemo držati kontinuitet pozitivnih rezultata i smanjivati prednost pred Šibenikom. Uz pobjedu priželjkivanu protiv Rudeša, sjajno bi se poklopio i recimo remi Šibenika kući protiv Hrvatskog dragovoljca, jer vi ipak, koliko god je to i velika i mala prednost, ipak ne držite sve u svojim rukama. Da. Pa Šibenik u ovom trenutku... Da manda dobijete sve do kraja. Da, u ovom trenutku mi je dobio 14 utakmica Šibenika koji izgubi samo od nas i čak i još jedno neriješeno. Oni su još uvijek prvi, znači mi jednim dijelom ovisimo o Šibeniku, bilo bi idealna varijanta da Šibenik već u prvoj utakmici izgubi prednost. Da se ta prednost smanji na 2-3 boda, što znači na jednu utakmicu, sigurno da bi to njima donijelo puno veći pritisak u svakoj sljedećoj utakmici, a nama puno veći recimo vjetar u leđa. Da. Dobro, ako ne uspijete u toj nakani, preostaje vam borba kroz kvalifikacije. Simpatično zvuči, možda ovako sa strane gledajući ne i vama, ogled Cibalija Osijek, ogled protiv prijatelja, protiv kuma, protiv vječnih rivala Osječana. Pa ja sa Osijekom sam do sada igrao 2-3 službene utakmice, manje više sam bio do sada uspješan. I uvijek volim igrati sa Osijekom, ali u tim kvalifikacijama ne bih volio i zbog nas dvojica, isto tako, u prvom redu zbog toga da volio bi da nagon Slavonija ima dva proligaša, to znači da mi uđemo u ligu ili kroz prvo mjesto ili kroz kvalifikacije sa nekim drugim klubom, a da Osijek ostane u ligi bez kvalifikacija. A nek ispada tko mora. Nek ispada tko mora, da. Povratak u prvu ligu, vi u toj priči imate osobit motiv više. A da, ja imam... Ja sam bio trener u projektnom dijelu prvenstva prije 3 godine kad smo ispali iz lige i ove 3 godine sanjam o tome da ja kao trener uspijem vratiti Cibale u prvu ligu. Eto, hvala lijepo, nadamo se da će biti tako. Mnogo sreće vama, vašem stručnom stožeru, igračima i upravi. I evo da se svi zajedno veselimo tamo negdje u svibnju ove godine. Hvala na gostovanju u Niskom startu. A mi idemo dalje sa našom stalnom rubrikom Sportski koktel. Vikend iza nas bio je izuzetno neuspješan za klubove s područja Vukovarsko-srijemske županije. Rukometaši Spačve poraženi i u trećoj utakmici nastavka sezone u 2016. godini još uvijek ne znaju za pozitivan rezultat. Nakon Riječkog Zameta i Umaga, bolji od Vinkovačkog premijer ligaša bio je i Karlovac, inače posljednje plasirana momčad lige. Karlovčani su pobijedili rezultatom 36-31, a Spačva je nakon ovog poraza pala na 9. mjesto na ljestvici i opasno se približila zoni ispadanja. U sljedećem, 21. kolu, vinkovački rukometaši na domaćem parketu dočekuju vodeći Varaždin 1930. Izgubili su i rukometaši Županje i to u 15. kolu prve Hrvatske lige u kojem su gostovali kod Nove Gradiške. Bio je to derbi Začelja u kojem je domaća ekipa bila naglašeno bolji suparnik, što se očituje i u konačnom rezultatu. Nova Gradiška Županja 39-27. Županci su tako ostali na samo 4 osvojena boda, pretposljednji su na ljestvici i iza njih je samo Crikvenica, koja u dosadašnjem dijelu sezone ne zna za pozitivan rezultat, na okruglo je bodovnoj ništici. U 16. kolu Županja je domaćin osmoplasiranom Bjelovaru. Loše vijesti stižu i s odbojkaških terena. U trećem kolu lige za prvaka odbojkašice Vukovara su na parketu dvorane osnovne škole Dragutina Tadijanovića poražene od zagrebačke Mladosti. Goše su prvi set dobile 25-23, a preostala dva s po 25-21. U četvrtom kolu doigravanja za prvaka Vukovar je opet domaćin, u goste im stiže Poreč. Inače, Vukovarke su trenutno četvrtoplasirana ekipa s 2 boda manje od trećoplasiranog Poreča. A odbojkašice Vinkovaca izgubile su ključnu utakmicu ove sezone. Na gostovanju kod Nove Gradiške istoimeni domaćin pobjedio ih je rezultatom 3-1. Ovim porazom Vinkovčanke su se praktički oprostile od prve jakosne skupine nakon puna 2 desetljeća igranja u elitnom rangu natjecanja. Do kraja doigravanja za ostanak preostalo je za odigrati još 4 kola. Vinkovci za Novom Gradiškom sada zaostaju 7 bodova, praktički nedostižnih.
Vjerojatno ključnu utakmicu za proboj prema prvoj jakosnoj skupini izgubili su i odbojkaši Borovo Vukovara koji su na domaćem parketu poraženi od Karlovca rezultatom 3-1. Vukovarci su dobili prvi set 25-22, ali sve nakon toga bilo je u znaku Karlovčana koji su preokrenuli semafor u svoju korist 25-21 i dva put po 25-20. Treće plasirani domaćin Borovo Vukovara za drugoplasiranim Karlovcem zaostaje nemalih 5 bodova, do kraja doigravanja još su 4 utakmice. Odigrano je 18. kolo košarkaške A2 Lige Istok, u kojem je Slobodan bio rekord tim i u kojem je čas gostiju spasila ekipa Belišća koja je tek nakon produžetaka sladala momčad Strmca. U svim ostalim utakmicama slavili su domaći sastavi, u ostalom evo rezultata. Strmac Belišće 95-98, Vukovar Požega 80-61, Osječki Sokol Borovo 75-66, Županja Vinkovci 92-81, Đakovo Vrijednosnica OS Darda 83-71. Na ljestvici vodi vukovarski bojac Borovo i Vukovar po 12 pobjeda i 5 poraza. Prednost je ipak na strani Borova kojom će se na kraju brisati poraz od Vrijednosnica OS Darda, ekipe koja nastupa izvan konkurencije. Unatoč pobjedi u županijskom derbiju Županja je ostala posljednja, a unatoč porazu u istom tom derbiju Vinkovci su ostali 9. Evo, čuli ste, vidjeli kako su odbojkašice Vinkovaca izgubile prvoligaški status. Do duše još im igra nekakva tanka teorija, ali prema svemu sudeći Vinkovci će sljedeće sezone igrati u drugoj jakosnoj skupini. U studiju pozdravljam Stipu Tomića, sportskog direktora ženskog odbojkaškog kluba Vinkovci. Dobra večer, ako može biti dobra nakon ovakvog vikenda. Dobro večer, pa dobro, ne smemo se predavati. Malo ćemo matematici kasnije, prije svega da se osvrnemo na tu subotu i na Novu Gradišku. Poraz 3-1, utakmica u kojoj je praktički stala cijela sezona. Pa je, poraz je, ali opet ponavljam, nećemo se predati, mi još imamo šanse. I to ono što si rekao, da je prva jakosna skupina, to je još uvijek prva liga. Igrat ćemo ako ispadnemo, to još uvijek, ako ispadnemo i sa Rijekom i sa Zenom, znači tu nema predaje, odbojka neće stati u Vinkovcima i dalje će se to nastaviti. A što se tiče same utakmice Gradiške, tu su odlučivale nijanse, maltene u prvom setu 25-23, jedna greška tamo, jedna vamo koja se mogla prelomiti na jednu drugu stranu. Drugi set smo dobili vrlo lako, ostali su negdje na 13-14 poena. Treći set smo vodili čak negdje 5 poena i uspjeli smo ga izgubiti, ne znam ni ja samo kako. A i četvrti je bilo na egal, tako da male nijanse, možda i nervoza, iako ta nervoza trebala biti u našu korist, jer su i oni bili nervozni i njima je to značilo puno. Naše su cure malo iskusnije i to bi trebalo biti naša prevaga, međutim nije. Vidim da stalno insistirate na toj matematici, pa ćemo sad se pozabaviti s kalkulacijama. 4 kola prije kraja na stolu je praktički 12 bodova, 7 zaostajete za Novom Gradiškom, 8 za Rovinjom. E sad, što se treba dogoditi da ipak ne ispadnete iz prve jakosne skupine? Samo jedan jedini je put. Jedan jedini, to je Rovinj dolazi u Vinkovce, trebamo ga pobijediti. U subotu idemo, sad u Rovinj u srijedu, u subotu idemo ponovo u Rovinj, trebamo ga tamo pobijediti i da u predadnjem kolu Gradiška pobjedi Rovinja u Gradiški. S tim da vi ne smijete kiksat više. Pa ne, morate dobiti Gradišku ovdje još i Dubrovnik. Znači sve 4 do kraja. Da, to. Imajući u vidu sve okolnosti, je li to realno? Je li realnije da vi dobijete sve do kraja ili da Nova Gradiška dobije Rovinj? Jedno drugo je realno, tako da ja se nadam da će tako i biti. Nema predaje. Klasa optimist. Da. Baš. Vama će možda osobito teško biti ako ne bude tako. Vi ste na neki način praktički začetnik ove prvoligaške odbojke u Vinkovcima. Još tamo od 97. je tadašnji klub, kako se zvao, više se ne pamtim, Ante Portas ili kako li? Vinkovci, Vinkovci Ante Portas. Vinkovci Ante Portas. Ušli ste u prvu ligu i uz jedan mali minimalni pad ste se uspjeli u kontinuitetu gotovo dva desetljeća pa zadržati u vrhu uz hrvatske mladost, odbojke. U Zagrebačku možda smo jedini klub koji se cijelo to vrijeme držao, ovi su svi drugi. Sad mislite, jedna Rijeka koja je bila deserostruki prvak države, sad igra isto tu drugu jakosnu skupinu ili jedna Zena, isto tako. Tako da, znate, sve to ovisi o financijama.
Tako kako se financijski to sagleda, pripremi na početku sezone, tako se to i na kraju ostvari. Evo, čuli smo malo prije, Cibalija nije imala 130 tisuća kuna za pripreme u Hercegovini, a vama tih 130 tisuća kuna znači zapravo cijelu sezonu. Toliki vam je godišnji proračun? Toliki je godišnji proračun od grada. Ove godine smo toliko dobili. Sa 130 tisuća mislim da se ne može igrati prva liga. Osobito što mi još igramo i drugu i treću ligu. Doduše, taj dio rješavamo kroz članarinu naše djece i škole odbojke, ali bez obzira ove kotizacije, to sve i suce moramo plaćati. Tako da nema. Sa 130 tisuća nema prve lige? Nema prve lige. Nema ni prve županijske. Usporedba radi, koliko troši konkurencija? Pa svi, nije niko ispod 400-500 tisuća. Tako da mi smo se ovih godina održavali. Ajde, tako, bilo je jedno vrijeme Vibro Betonje bio sponzor, pa je bilo jednom Čestorad, pa Spačva, svi su oni bili sponzori, ali kako je tamo situacija bila drugačija, onda je normalno da su nas riješili i da smo mi sve više i više padali i došli smo u ovu situaciju. A mogu reći da i na ovom području nemamo, za odbojku treba visoke cure, ne možemo i naći. Mi imamo sad... Iako, prosite, proizvodnja kod vas stalno ide, izbacujete. Mi sad imamo u školi odbojke 200 djece, ali nemamo nijednu 185. Antropometrijski. Nema, niti. Ne nazire se uopće. Dobro, inače ova sezona nije loše počela uopće. Sjećamo se na utakmice prvoga kola u gimnaziji, još tada dvorana u Lenjama nije bila u funkciji, nije ni sada do duše, ali o tom potom. 2-0 ste vodili protiv Rovinja i tada su se već mogle čuti priče o Ligi za prvaka. U konačnici tu ste utakmicu izgubili, ali već u drugom kolu ste dobili u Vukovaru ekipu koja evo sad igra Ligu za prvaka. Pa sve to opet splet okolnosti. Mi smo prvoligaška ekipa koja je imala termine i jedva smo ih dobili u ekonomskoj školi od 9:30 najveće do 11:30. Mislim da to nema nigdje i to samo tri termina. Onda smo ovo ostalo kompenzirali kroz teretanu, kroz dvoranu gimnazije, ali to nije to. I normalno da je taj dio, to je najviše pogodilo nas, znači sistem treninga i kasu trenizi i dolazak na trening se kasnije vidjelo da je to jedan od glavnih uzroka za sumnju. Vi ste nekakve naznake prvoligaške i vrhunske zapravo pokazivali i u tom Vukovaru i protiv Poreča koji je aktualni prvak Hrvatske, a izgubio ovdje u Vinkovcima. Imali ste svoje bljeskove, ali nije bilo kontinuiteta. Pa baš zbog tog neredovitog treninga. Jer ne može se trenirati u jednoj dvorani, trenirati u teretani. Eventualno, kažem, to doba, znate kad ove što putuju dođu 12 po jedan kući, osobito bila je zima i magla i snijega i sva to nije onda. Nema. One sad nemaju vremena odmoriti da bi mogla doći sutra ponovno na trening odmorne i čile i raspoložene za trening. Trener Krešimir Tomić je gostovao u ovom studiju prije 2 tjedna i prihvatio je odgovornost, na neki način je označio sebe najvećim krivcem za ovo što se dogodilo. Kaže, imao je prijateljski odnos s igračicama, a trebao je biti Atila Bić Božiji. Što vi zamjerate, kome zamjerate? Pa mogu zamjeriti svima nama, a normalno da je on prihvatio na sebe jer je teško je to kad ona, to su i studentice i njih dvije su i udate žene, imaju svojih obiteljskih problema, ne mogu nekad doći na trening. Tako da je to, kažem, spred svih okolnosti se dogodio da smo mi došli u tu situaciju. Jeste li selekciju igrača mogli bolje napraviti? Nismo. Igračica? Nismo. Ono sve što je se moglo dovesti, nešto to smo doveli, ali kad budemo realni, bez obzira da ima dosta klubova u Slavoniji koji se bave odbojkom, ali nema za prvu ligu. To je sve na nivou druge lige i onda da nekoga dovesti tu, a nije pojačanje, to nema potrebe. A naše, sad jedno vrijeme, sad je tu malo i stagnacija škole odbojke, nisu stasale iz druge i treće lige da mogu popuniti prvu ligu. Prošloga ljeta ste ostali bez Petre Kulić, doveli ste Čolak iz Vukovara. Bilo još nekih intervencija? Sve to. Nama je veliki problem što smo ostali bez Ane Marije Leko, koja bi bila prvi pucač, međutim već tamo treće, četvrto kolo se ozlijedila, nju nije mogao niko nadomjestiti. I tu smo mi bili jako tanki na prijemu servisa i što je se, evo i samo je Gradiški odrazilo, da smo malo bolje još imali prijem servisa, mi bi tu utakmicu dobili. Dobro, i što sada? Odigrat ćemo ovo. Tu smo, gdje smo? Odigrat ćemo ovo do kraja i na godinu se pokušati vratiti ponovo. Prvo, financijski kao klub stabilizirati, da vidimo što je grad, jer imamo kakvog sponzora. I na godinu
krećemo povratak u prvu jakosnu skupu. Kao pod pretpostavkom da grad ne može izdvojiti više od ovih 130 tisuća kuna koliko je mogao i koliko može ove godine, kako namaknuti pa više novca, od kuda, iz kojeg izvora? Teško je namaknuti novac kad znamo gdje živimo, kakva je privreda ovdje u našem gradu, u našoj županiji, i sad tražiš od nekoga da kaže evo ja ću te sponzorirati sa 100-200 tisuća kuna, mislim da to demagogija čista i utopija, da bi to mogli tražiti ovdje kod nas. Dobro, kakav plan onda imate? A vidjet ćemo i kako su cure raspoložene, koliko će, nadam se, osim možda jedne, dvije, da će otići, da će ove sve ostati, da one imaju kvalitetu, njih 6-7, znači to možemo, zadržati tu kvalitetu, ponovo se vratiti. Dobro, već kad smo kod tih novaca i kod tih iznosa, rekli ste oko 400-500 tisuća se troši u toj prvoj jakosnoj skupini, nećemo daleko ići, idemo tu do Vukovara skoknuti, oni su na blizu pola milijuna kuna, što biste vi s tim novcima? Pa vjerojatno bi isto kao i oni igrali u ovu ligu za prvaka. Nevjerojatno sigurno bi igrali to, jer onda sigurnije se osjećaš. I stipendije su tim curama redovitije, ovako kasniš po 2-3 mjeseca i one nervozne i putuju i sve se to polako u njih unosi i onda su to problemi do kojih na kraju dođeš u ove probleme koji sad jesu. A koliko minimalno trebate za prvu jakosnu skupinu, za elitni razred? Pa ne može se ispod 400 tisuća, nema šanse. Jer to je puno putovanja, imate Dubrovnik, Kaštelu, Poreč, Rovinj, Rijeka, tako da je to. A da ne govorim da ne idemo ni na jedno putovanje spavati, da se odmorimo i to. Nego dva kombija. Dva kombija i ko Niki Lauda, ko Paris-Dakar. Dobro, hoćete li do kraja odigrati u ovom sastavu ili će tu biti možda neka intervencija? Pa vidjet ćemo. Ja prvo što se nadam da ćemo pobijeti Rovinja sad ovdje i onda normalno idemo u Rovinj opet sa prvom ekipom i da pobijedimo tamo, a onda posle Rovinja ćemo vidjeti šta će se biti dalje. Dobro, sretno u nastavku ove sezone. Nije smak svijeta koji ne uspijete u tome. Hvala, nije smak svijeta. U Rovinj je u srijedu u? Srijedu u 17 sati u ekonomskoj škole. Dobro. I odmah u subotu je revanš tamo. U Rovinju. Gospodin Tomić, hvala na gostovanju u Niskom startu i puno sreće, evo, vjerujemo u čudo. Ma nije će to biti čudo, bit će to. Ja se nadam da će to biti. Hvala na gostovanju u Niskom startu. Vama. A vama, poštovani gledatelji, hvala za pozornost koju ste posvetili ovom Niskom startu. Opet smo zajedno za točno tjedan dana. Do tada sportski pozdrav, doviđenja.